Petek na Gorici je prilika da se dobro obučete, odjenete, opskrbite voćem i povrćem, ali riješite neki zdravstveni problem, primjerice s ovim. I ljudi se strašno puno opredjeljuju liječenjem biljem i tako, evo ja danas ovdje trenutno strašno puno imam i lijepog posla i bilja i to je terapija, doslovce. Idemo na to da svakodnevno uzimaju terapiju i svakodnevno kad potroše dođu ponovno i uspješno je. Recimo želudac, problemi sa želucom definitivno garantiram problem riješiti. S čim? Sa čajem. Koji su čajevi za želudac? Evo, ja imam čaj, baš želučani čaj. Zove se želučani gastritis. Za hemoroidme, znači imamo jednu sad situaciju, da li će to biti unutarnji hemoroidi ili će to biti vanjski hemoroidi. Terapija za unutarnje vanjske hemoroide imamo komplet. Evo. Na jednog muškog koliko ide ženskih? 3 do 7 ženskih ide na jednog muškog. I to je dovoljno? Pa dovoljno, tako treba. Inače, on može jedna ženska, jedan muški, ali nema smisla da jedan oprašuje samo jednu. Znači, do 7 ženskih trpi, poslije preko 7 mora ići 2 muška. Ali u ovom kompletu, znači jedan muški? 3 ženska, tako je. A riječ je o kiviju? O kiviju, tako i ta 3 ženska će obilato roditi da ne znate kućiti s plodovima. I taj komplet, znači, naši građani mogu kupiti za? 250 kuna. Kako se kivi sadi? Pa ništa, nema kuna. Dokle je posađen u ovoj tegli, zajedno se s tom zemljom presadi u zemlju, dobro se zalije obilato i to je to. Proljeće je idealno vrijeme za sadnju ukrasnog drveća, poput ovog predivnog javora. To ispred kuće negdje, to su ukrasne stvari, da vide i drugi ljudi, i susjedi i tako. I gdje ćete staviti javor? Sad ispred kuće ću ga staviti fino da mi kuća lijepše zgleda i da, i tak, ne, da, da. Mm-hmm. Evo, dakle, zašto na sajmište? Pa tu su bolje cijene nego u nekim rasadnicama i tak dalje, ne. Plac je pak savršeno mjesto za cjenkanje, ali našem sugovorniku to baš i ne ide od ruke. Čovjek ne pušta ni karike, ja sam ponudio 100, on hoće 500, znači sad nismo, još smo daleko kući. Zato jesmo tu, moramo se malo cjenkati. Je li točno da su u startu 10% veće cijene, upravo zbog cjenkanja? Ma ne, ne, iskreno ne. Ali ste spremni malo spustiti? Amo, uvijek moramo. I još jedna stvar, pred kraj sajma. Dobro. Isto na neki način, onako, rasprodaja ide, jel da? Obavezno. Evo, znači, kupujem Acer Palmatum, Atro Purpureum. Tako je. Koliko će ti mi dati najnižu cijenu? Najnižu cijenu? 350. Samo za mene? Samo za vas. Prodano. Prodano. Ovo je isto javor. Je. Na sajmištu se možete dobro pripremiti i za Uskrs. S ovog štanda s drvenim rukotvorinama možete otići s punom košarom jaja. I to bez straha da će se razbiti. Stoga, nema vam druge nego petek na Gorici.